Opojni miris i trava šire se ovih dana otokom Cresom. Za ispašu ovaca prava blagodat, a one slobodne u prirodi cijelu godinu. Ma gdje to ima, kaže Petar Sekulić, i zato se s creskom janjetinom ne može mjeriti ni jedna na svijetu. Sve ide na račun toga da jedu bilje, samoniklo, ljekovito, smilje recimo ima kadulje, one sve povrste. Slične adute imaju i na Pagu i Braču, stoga kuhari koji su branili boje ili bolje reći janjetinu svojih otoka imaju neoborive argumente da je baš njihova najbolja. Pa sve ove troje janjetine su otočne. Sve jedu otprilike travu oplemenjenu sa mineralima, sol i more, ali kad je u pitanju paška, ona je najmanja. A naša, ona je sva po kampanjama, nije uopće zatvorena, nego kao baš prirodna, više jede to ljekovito bilje i posebna je. Gosti jako traže janjetinu i to je jedno od dražih vrsta mesa, pogotovo ljeti, to turisti obožavaju, pogotovo na Braču, to je hit. Ma gdje se posluživala otočna janjetina je svugdje hit. Dani janjetine itekako su poznati među turistima i na otoku Cresu. Pa mogu reći toliko dobro da su ljudi počeli uzimati godišnji odmor i dolaziti 7 dana na Cres, tako da u svakom od naših mjesta, u svakom naših restorana mogu probati janjetinu. Još kada je pripreme kuharski virtuozi kakvi su bili ovi na fešti od janjetine u Cresu, nezaboravna delicija je zajamčena. Nije ni čudo što nije lako bilo donijeti odluku ni žiriju, ni gostima koji su tražili one najsitnije nijanse koje će prevagnuti na stranu creske, bračke ili paške janjetine. Da ovo iskreno kažem, da bi mogao podijeliti to danas, sutra i preksutra, da probam svaki dan, bi uzeo jednu vrstu i bi dao maksimalnu ocjenu, jer su sve izvanredne. Jedna od ove tri mi je najbolja i definitivno osjećam kao našu s otoka, ali neću vam reći koja. I kada su se zbrojile raznobojne čačkalice kojima su gosti ocjenjivali janjetinu nad janjetinama, pobjedila je Creska. Žiri nije mogao odlučiti. Isti broj bodova dobile su Creska i Bračka, a tek za pola boda iza njih je ostala paška. No na ovoj večeri u slavu otočne janjetine i tako nije bilo najvažnije pobijediti. Jedan od ciljeva je da konačno stavimo glave na kup, bi rekli, i da počnemo brendirati otočnu janjetinu, hrvatsku otočnu janjetinu, kako cresku, tako bračku, tako i pašku, a nadam se da će se priključiti drugi sa drugih otoka. I hoće. Već su se javili Krčani. Organizatori vjeruju da će im se pridružiti kolege iz drugih otoka i tako cijelom svijetu pokazati i dokazati da nema janjetine do one s hrvatskih otoka.